Amari! Rožu! Eto me! Rožu! Hajde, bunak! Kakav stvar, ja ne bi jete kod druge. Hajde, pogaj. A djem boga, ti reci kako su ne Njemci. Kaf, mijenjaju momke ko čarape. Pa to je super. Ja bi svaki dan drugu uvode. Jednu na jezero, drugu šetnju, treću u kino. Imate li je kino ovdje? A nema, imali smo prije dva, nema sad nijedno. Pa šta radite? Možemo mi bez kina. Šta ima? A, ništa, brate, šta ima kod tebe? Ma nema ništa, evo došao mi rođak Švabi. To poznao, svi. Amare. Ja. Reci. Poznao se čovjek. Ale, drago mi je. Amar. Gdje nam je učivanci? Kad uđeš u najveliki hodnik tamo, druga vrata, lijevo. Ja, brate, šta mu objasni? Svakat čas. Ovo je moj rođak iz Njemačke, ona danas ide sa mnom u školu. Dobrodošao.
djelimično Indokine. Smatra se da je ona najstarija postojeća civilizacija na svijetu koja neprekidno traje od 5. milenija stare ere. Zbog svoje geografske udaljenosti. Lijepo ovdje. Lijepo hladi. Šta nije u redu? Zato sam izbjegavala cijelo vrijeme u školi. Ovo je ta južna kula.
Nauči me. Nauči me tvoj jezik. Some new fashion, don't change the color of.